Možete mi reći odakle dolazite. Dolazimo iz Zagreba, iz Hrvatske. Zašto ste odlučili baš da posjetite Sarajevo? Zato što sam bio ovdje prije 35 godina i sada me zanimalo kako ponovo izgleda Sarajevo nakon svih čuda koja su zadesila Sarajevo. Recite mi, evo, kako vam se dopada pogled sa tornja? Izvrsno. Ne ponavljam. I koliko dana planirate ostati ovdje? Vraćamo se danas za Hrvatsku, tu smo bili 4 dana. Oduševljena sam, nema riječi u biti. Jeste prvi put ovdje? Prvi puta sam, da. Kako vam se dopada pogled sa tornja? Odlično, s obzirom da mene malo strah više nije dobro. Dobro, malo sam prevladala strah. Gdje ste slavili novu godinu? U Hotel Hills. Kako je bilo? Odlično. Sarajevo, ljubavi moje. Vraćam se Sarajevu često. Evo, tu smo sada za 30 godina braka sa suprugom i prijateljima. Uživamo u novogodišnjim praznicima i lijepo nam je Sarajevo. A ovo je isto bila naša jedna želja od prije 5 godina. Sad smo je ostvarili. Predivna građevina, naravno impresivna i lijepo se osjećamo tu. Kako vam se dopada? Pa, prvi put dolazimo. Ima magla, slabo se vidi. Ali poseban dojam. Išli smo na Vrelo Bosne, išli smo na Baščaršija. Obila za gradu, evo ovaj toranj, to je poseban. Kako je protekao put iz Izraela? A nije bio direktan let preko Istanbula. Sve u redu. Kako vam se dopada pogled sa tornja? Pogled sa tornja, da, poseban je. Vidimo kako je Sarajevo u nizini, okolo su planine. Zbog toga je maglovito, vjerojatno.